U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Pomolimo se. Bože, slavo vjernih i živote pravednih, otkupljeni smo smrću i uskrsnućem tvojega Sina. Milosti budi slugama svojim koji su te priznavali da si naš život uskrsnuće. Neka zasluži uživati radosti budućega blaženstva. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Čitanje druge knjige o Makabejcima. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravi vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Reče mu Toma: Gospodin, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pođimo u miru. Amen.